Ipak, gradonačelniče, mnogi zamjeraju prometni kaos u gradu, posebno u jutarnjim satima iz pravca Kaštela, gdje se nekad čeka i po pola sata na ulazak u grad, odnosno na prolazak kroz grad. Razmišljate li o tom problemu? Kako vidite rješenje tog problema? Ne vjerujem da je to rješenje i da je to problem koji se može riješiti jednom gradskom odlukom, ali vi ste taj koji mora tjerati, evo vi i vaši savjetnici sad morat ćete tjerati i one koji odlučuju o tome rješavaju taj prometni čvor. Ta Solinska petlja uvijek je bila nepopularna, ali evo čini se iz dana u dan kako se razvijaju gradovi i urbane cjeline sve više postaje pravi problem, objektivan problem. Ja ovdje želim reći, poglavito što je vaša televizija, evo, gledana i u Solinu, ali uglavnom gledana u Splitu, Kaštelima, moram ovdje glasno i jasno reći. Ja sam, kad sam došao prošli mandat, odmah na početku mandata, vikao galamio na mravinačke rampe i oni su, evo, hvala Bogu, dovedene do kraja. Mislim da će kroz mjesec dana ili mjesec i pol biti otvorene. Dakle, ona skakaonca kraj Merkatora napokon će biti anulirana jer će preko tih mravinačkih rampa, dakle, istočno od Merkatora se moći dolaziti na rotor. Svi stanovnici mjesnog odbora preko vode Mravinaca, Kučina, pa Dračevca, dijelom dakle i Splićani, moći dolaziti preko tih mravinačkih rampi na rotor i dalje za Split neće stvarati problem. I zato koristim ovu emisiju da kažem da već sada apeliram, vičem, galamim, kako hod hoćete, koji termin želite upotrijebiti, Hrvatskim cestama i svim nadležnim institucijama, da problem širine i raskrižene širine se mora sagledavati u sklopu cjelokupnog prometnog rješenja cijele trase od Trogira do Omiša. Kad uzmete da, evo, tunel kroz Kozjak ide, imamo informaciju da je već na lokacijskoj dozvoli da on ide, sad možete zamisliti kakav će kolaps i problem se stvoriti na toj raskriži, na toj petlji u širini kada tunel kroz Kozjak bude u funkciji. Zaista cijeli promet sa autoputa za Split će se ponovno slijevati u sadašnje probleme koje već sada imamo mi u Solinu. Moram reći da uglavnom taj probleme ispaštaju građani koji dolaze iz pravca Kaštela i Trogira, manje naši Solinjani, ali je zaista problem velik i Hrvatske ceste jesu na moju inicijativu i stručni službi grada u svoj četvrogodišnji plan dale sebi zadatak riješiti taj problem. Da li će on biti velika petlja, odnosno rotor, ili će biti nadvožnjak preko cijelog ovog dijela sadašnjeg raskrižja, ja uistinu ovoga časa ne mogu znati, to je stvar struke da odluči na koji način, ali ja samo znam da taj problem uistinu treba riješiti, poglavito prije dovršetka tunela kroz Kozjak. Veliki će problem biti ukoliko se svi skupa ozbiljno, a poglavito Hrvatske ceste, županija i sve nadležne institucije ne uhvate oko tog problema. Ja zaista ću, kao što sam za mravinačke rampe protekli mandat, uporno u svakom svom prigodi isticao, tako ću i sada zaista isticati taj prometni problem u gradu Solinu. Da. Ima li kakvih bajpasa, ono što se kaže, rješenja, proširenje dijela ceste na ulasku, izlasku? Ima li takvih rješenja ili uistinu treba čekati jedno cjelovito konačno rješenje? Mislim da treba čekati cjelovito rješenje. I raditi na njem. Da li postoji mogućnost jedne, rekao bih tako, upojne trake iz pravca Kaštela? Ne znam, to je uistinu Hrvatske ceste sada i na tom segmentu privremenom rade i iznalaze neka rješenja. Kakva će ona biti, ja očekujem da mi već na jesen sagledamo situaciju na koji način se misli urgentno riješiti taj problem. Pogledajmo sljedeće pitanje vašeg sugrađanina ili sugrađanke. Od kada je on došao na vlast, od onda mi imamo mukte autobus. To je za mene velika stvar, a ja mislim za sve nas penzionere koje smo u Solinu. I ja bi volila ne samo da on 4 godine mandata, nego dokle ko bude moć. Evo, gradonačelniče, morali smo pustiti ipak, jer u anketi je uistinu bilo dosta afirmativnih, komplementirajućih izjava i komentara. Vjerojatno smo imali tu sreću da smo naišli na neke vaše simpatizere ili vašeg načina kako obnašate funkciju gradonačelnika. Kako komentirate? Evo, možda da barem koju riječ ovoj gospođi uputite. A vi ste vjerojatno imali sreću jer ste vjerojatno, dakle, od 10 anketiranih, vjerojatnost je da ste na 6 temeljem izbornih rezultata naišli na ljude koji su mi dali potporu. Kako je inače? To je dakle matematička. A kako je inače politika prema sugrađanima treće dobi, prema umirovljenicima?
Jesu li to samo besplatni autobusi, odnosno besplatan gradski prijevoz? Imate još kakve subvencije? Da, oni dobivaju, ovisno o svojim iznosima za mirovine, za Božić dobivaju nekakve nagrade, bonus, bonove nekakve. Dakle, kroz udrugu umirovljenika organiziraju jednom godišnje u Toplicama 7-10-dnevni boravak. Mi sufinanciramo taj boravak u Toplicama i jednom do dva puta godišnje organiziraju jednodnevne ili dvodnevne izlete, što također mi izlazimo u susret i osiguravamo. Ali najveća stavka je uistinu ova besplatna pokazna karta do Splita. I na neki način su ljudi, to je bio jedan od prvih mojih poteza u prošlom mandatu, i sada sa sigurnošću pitali su me građani ovih dana, s obzirom na ove recesije, ove mjere, hoće li se ta odluka i dalje ostati na snazi. Ja odgovorno tvrdim, ta će mjera i dalje ostati na snazi, pa makar i neke projekte koji mogu čekati odgodili za 6 mjeseci ili godinu dana. Jedna od primjedbi koje su moji solinski poznanici uputili na gradsku upravu je nedovoljno ulaganje u sport, sportske gradske klubove. Kakva je stvarna situacija, kakav je odnos grada prema sportu, sportskim klubovima, kakva je vaša vizija u novom mandatu, kakva će biti vaša politika prema sportašima, rekreativcima ili profesionalcima, poluprofesionalcima? Ja imam zaista sreću da sam u gradu gdje ima veliki broj entuzijasta koji rade u športu i kulturi i koji pronose na neki način, rekao bih tako, slavu grada diljem Lijepe naše pa i šire po svim tim takmičenjima, smotrama kulturnim. Zaista je to veliko zadovoljstvo i ponos kada u dnevnom tisku čitate ovaj klub dobio nagradu, ovaj klub osvojio prvo mjesto, ovo kulturno-umjetničko društvo, evo, naši vokalisti u finalu Splitskog festivala. Kako da ti srce ne zaigra ukoliko voliš svoj grad? Ali sve to košta. Ima li grad novca košta da to financira? Iskreno rečeno, mi ne možemo isfinancirati sve potrebe tih entuzijasta, tih volontera, tih ljudi koji su zaljubljenici u sport. Niti možemo sada, a nećemo moći zasigurno ni u dogledno vrijeme. Vjerojatno, nakon 3 ili 4 godine, kada završimo sve infrastrukturne objekte poput kanalizacijske mreže, školsku sportsku dvoranu, novu školu, tada možemo razmišljati da bi mogli mnogo više davati u sport. No, znate, i tu ste zakonski određeni koliko u postotku možete davati za šport i kulturu u odnosu na priljev sredstava u proračun. U predizbornom, vratit ću se na izbor, u predizbornoj kampanji, znate, imate koje kakvih obećanja je bilo, ali matematika vam je egzaktna. Ako imate 100, onda temeljem zakona koji regulira da 5% nečega možete dati u šport, zna se da možete dati 5 milijuna kuna u šport. Ili u kulturu je zakon određeno koliko posto možete dati, toliko možete dati u kulturu. Dakle, ili u socijalu i bilo koji drugi segment. Kandidati su govorili, neki od kandidata su čak govorili, ja ću svakom umirovljeniku svaki mjesec i svakom nezaposlenom davati 1000 kuna. Kad vi to stavite, s obzirom da imam egzaktne podatke, gotovo cijeli proračun grada bi išao samo na tu obvezu. Što je sa sportašima, dobro, što sa kulturom? Priču, birači ali nisu, tu smo prošli, naravno. Nisu popili, nisu nasjeli. S tim vam hoću kazati da mi nismo... Da li nismo, su vama povjerenje, hoćete li ipak sport u sportašima moći iznaći neka veća sredstva? I sada kažem u mogućnosti, a pogledajte sad u ova vremena, u mogućnosti u cijelosti servisirati šport i kulturu. I zato molim i dalje entuzijaste i volontere i ljude za ljubljenike u šport i kulturu da onaj dio koji nije nužan, recimo nekako sada putovanje u ovo vrijeme recesije, da se zaista suzdržimo određeni period, a mi ćemo pokušati sve ono što promovira grad, što su službena natjecanja, zaista im izići maksimalno u susret da, kao i do sada, da mogu preživjeti i profunkcionirati. I naravno, apeliram i na sponzore, apeliram na poduzetnike grada Solina, na koncu to je njima dvostruka korist. I kroz ovo ekonomski gledano kroz porezna davanja, ali i njihova djeca, djeca njihovih susjeda, prijatelja, poznanika će se družiti u tim klubovima, u tim kulturnim udrugama i na neki način neće biti izvojeni, prepušteni ulici. Neka pomognu koliko mogu i svim tim sportašima. Apelirate li vi kad se nađete na sastancima s poduzetnicima, s direktorima ovih velikih tvrtki, vi imate ipak tamo i evo sad ću ja reći samo jedan svjetski brend, Coca-Colu. Uspijete li ih motivirati da daju